أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Pitaju te o svetom mjesecu, o ratovanju u njemu. Reci, ratovanje u njemu je veliki grijeh, ali je nevjerovanje u Allah. Neki sljedbenici knjige govore, pokažite da i vi vjerujete u ono što se objavljuje vjernicima, i to na početku dana, a pri kraju dana to porecite, ne bi li i oni svoju vjeru napustili. Allah neće ukazati na pravi put onim ljudima koji su postali nevjernici nakon što su bili vjernici i tvrdili da je poslanik istina, a pruženi su im jasni dokazi. Neće Allah ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. Kazna im je prokletstvo od Allaha i meleka i svih ljudi nad svima njima. Vječno će pod njim ostati i patnja im se neće olakšati, niti će im se vremena dati. Ali onima koji se poslije toga pokaju i poprave, njima će Allah oprostiti i samilostan biti. Onima koji postanu nevjernici, a bili su vjernici, i koji postanu još veći nevjernici, kajanje im se doista neće primiti, i oni su zbilja zalutali. Ni od jednog nevjernika koji umre kao nevjernik, doista se neće primiti kao otkup ni sve blago ovoga svijeta. Njih čeka patnja bolna, i njima niko neće moći pomoći. I da bi otkrio ko su licemjeri, oni koji su, kad im je rečeno, dođite, borite se na Allahovom putu ili se branite, odgovorili, da znamo da će pravog boja biti, sigurno bismo vas slijedili. Toga dana bili su bliže nevjerovanju nego vjerovanju, jer su ustima svojim govorili ono što nije bilo u srcima njihovim. Allah dobro zna ono što oni kriju. Onima koji su bili vjernici i zatim postali nevjernici, pa opet postali vjernici i ponovo postali nevjernici i pojačali nevjerovanje, Allah doista neće oprostiti i neće ih na pravi put izvesti. Ali ne i za one koji se pokaju prije nego što ih se domognete. I znajte da Allah prašta i da je milostiv. O vjernici! Ako neko od vas od vjere svoje otpadne, pa Allah će sigurno mjesto njih dovesti ljude koje on voli i koji njega vole, prema vjernicima ponizne, a prema nevjernicima ponosite. Oni će se na Allahovu putu boriti i neće se ničijeg prijekora bojati. To je Allahov dar koji on daje kome hoće. Allah je neizmjerno dobar i zna sve. Kada prođu sveti mjeseci, ubijajte mnogobožce gdje god ih nađete, zarobljavajte ih, opsjedajte i na svakome prolazu dočekujte, pa ako se pokaju i budu molitvu obavljali i zekat davali, ostavite ih na miru, jer Allah zaista prašta i samilostan je. Ali ako se oni budu pokajali i molitvu obavljali i zekat davali, braća su vam po vjeri, a mi dokaze objašnjavamo ljudima koji razumiju.
Licemjeri se zaklinju Allahom da nisu govorili, a sigurno su govorili nevjerničke riječi i pokazali da su nevjernici nakon što su javno islam bili primili i htjeli su učiniti ono što nisu uspjeli, a prigovaraju samo zato što su ih Allah iz obilja svoga i poslanik njegov i mućnim učinili. Pa ako se pokaju, bit će im dobro, a ako glave okrenu, Allah će ih i na ovome i na onome svijetu na muke nesnosne staviti, a na zemlji ni zaštitnika ni pomagača neće imati. A oni koji su džamiju sagradili da bi štetu nanijeli i nevjerovanje osnažili i razdor među vjernike unijeli, pripremajući je za onoga koji se protiv Allaha i njegova poslanika još prije borio, sigurno će se zaklinjati: mi smo samo najbolje željeli. Allah je svjedok da su oni pravi lažljivci. Onoga koji zaniječe Allaha nakon što je u njega vjerovao, osim ako bude na to primoran, a srce mu ostane čvrsto u vjeri, čeka Allahova kazna. One kojima se nevjerstvo bude mililo, stići će srdžba Allahova i njih čeka patnja velika. A da su im sa raznih strana prodrli i da su potom od njih zatražili da opet postanu mnogobožci, oni bi to, ne dvoumeći se oko toga, brzo učinili. Ali im vjerovanje njihovo, kada bi kaznu našu doživjeli, ne bi nimalo bilo od koristi prema Allahovom zakonu koji je vrijedio za sve robove njegove koji su bili i nestali. I tada bi nevjernici stradali. Ti izdrži kao što su izdržali odlučni poslanici i ne traži da im kazna što prije dođe. A onoga dana kada dožive ono čime im se prijeti, učinit će im se da su ostali samo jedan čas dana i dosta. A zar će kod drugi biti uništen do narod raskalašeni? A mene ostavi onima koji te u laž ugone, koji raskošno žive, i daj im malo vremena. Meni ostavi onoga koga sam ja izuzetkom učinio,